Nakon što jučer kasno popodne uhićen Hidajet Begović, zvani Hido, pripadnici MUP-a Srednjobosanskog kantona na području Gornjeg Vakufa Uskoplja uhitili su Jadnana Čauševića, inače rođaka pritvorenog Hajse Čauševića zvanog Oks, kojeg se sumnjiči za izvršenje terorističkog napada na policijsku stanicu Bugojno. Jadnan Čaušević i Hidajet Begović uhićeni su zbog upućivanja prijetećih poruka policiji i MUP-u Srednjobosanskog kantona.